su mnogi predviđali, napokon se i dogodilo. Svađe iz klupa gradske vijećnice preselile su se na ulicu i na nešto teže obračune. Prema riječima očevidaca, sinoć su na Trsatu iskre frcale između gradonačelnika Vojka Obersnela, predsjednice gradskog vijeća Doroteje Pešić-Bukovac i HDZ-ovca Hrvoja Burića. Pale su teške riječi i šamara. Učestale svađe između vijećnika Hrvoja Burića i predsjednice gradskog vijeća Doroteje Pešić-Bukovac jučer su poprimile ozbiljniji ton. Prema riječima očevidaca, osim galame i vrijeđanja, Burić i čelni ljudi grada Rijeke razmijenili su više od riječi. Na Trsatu prilikom slučajnog susreta došlo je do svađa, a potom i lakšeg fizičkog obračuna između njega i gradonačelnika Vojka Obersnela. Razlog je bio, tvrde, nedopušteno fotografiranje jedine dame u ovom adrenalinskom trokutu. On je mene htio fotografirati, a isto tako nije dobio moju suglasnost i ja sam se pobunila protiv toga i onda je on mene nasrnuo. Hrvoje Burić priznaje fotografiranje, ali napominje kako je Pešić-Bukovac njemu učinila istu stvar na prošlom gradskom vijeću. Ona se naljutila na mene, meni iz nepoznatog razloga, a gospodin gradonačelnik se udario mi šamar. Dok Burić poručuje kako je fizički obračun započeo gradski dvojac, gradonačelnik tvrdi da je samo uskočio u pomoć predsjednici gradskog vijeća. Učinio sam ono što je normalno, mislim, pomogao sam predsjednici ne zato što je predsjednica, nego prije svega zato što je žena. Učinio bih to i sljedeći put. Nakon verbalne prepirke između aktera priče uslijedio je i šamar. U svakom slučaju moja petokarka dobro funkcionira. Smatram da je to apsolutno neprihvatljivo ponašanje i da ću podnijeti kaznenu prijavu protiv gospodina gradonačelnika i protiv Doroteje Pešić-Bukovac. Zanimljivo je spomenuti da riječki HDZ-ovac unatoč izjavama ljudi koji su događaju svjedočili ne priznaje nikakav napad na Obersnela i Pešić-Bukovac. Medijsku pozornost. Moj pas je njegov grizo za nogu. Postavlja se pitanje koliko ova priča drži vodu, budući da Obersnel jutros nije šepao niti imao ikakvih ugriza, poručuju iz grada. Bilo kako bilo, na ulicama danas ne prosvjeduju samo obični građani. Javni prostor privukao je i političke face. Pešić-Bukovac o kaznenoj prijavi protiv Burića još će razmisliti, dok je on već poprilično siguran u podnošenje svoje. Jedino potvrđeno u ovoj priči je... Sasvim sigurno da ćemo tražiti opoziv gospodina gradonačelnika na sljedećoj sjednici gradskog vijeća. No, što je tu uopće novo?